Hrvatski zavod za zapošljavanje na području Dubrovačko-neretvanske županije provodi niz aktivnosti, a jedna od ciljanih skupina su i osobe s invaliditetom. Istina, njih nije toliko previše na našoj evidenciji, znači negdje ih ukupno u županiji ima prijavljeno sada 80-77, u Dubrovniku 33 trenutno, međutim vjerujemo da će taj broj biti nešto veći kad budu imali mogućnost dolaska na zavod. Tako da vjerujemo jedan dio njih da se nije prijavio i ne koristi usluge zavoda upravo iz ovog ograničenja koje je bilo do sada. Potrebu za izgradnjom pristupne rampe prepoznali su i iz grada Dubrovnika. Više puta smo isticali činjenicu kako je bitno osigurati osobama s invaliditetom normalnu komunikaciju sa zgradama javnog karaktera. Evo, ovo je jedna zgrada koja će sada to dobiti i vjerujem da ćemo u vrlo skorom budućnosti i sa svima ostalima, onima koji nemaju riješeno pitanje pristupa, isto osigurati. Ravnatelj Hrvatskog zavoda za zapošljavanje ovom prilikom istaknuo je i podatke o stopi nezaposlenosti u gradu Dubrovniku, koja iznosi tek 3,4%. I na razini cijele Dubrovačko-neretvanske županije imamo 3115 nezaposlenih osoba, što je dijelom zasluga i aktivacije naših programa, a isto tako rastom razvojem grada Dubrovnika na čelu sa gradonačelnikom, i mogu pohvaliti ovdje da imamo izvrsnu suradnju sa gradskim vlastima. Još uvijek nalazimo poslodavce koji imaju senzibilitet za te osobe i dobra okolnost i činjenica da postoji mjera aktivne politike u zapošljavanju koja daje mogućnost poslodavcima financijskog benefita za zapošljavanje takvih osoba. Znači 75% plaće, to je znači populacija koja ima najveći benefit od svih korisnika naših mjera u odnosu na pripravnike, u odnosu na neke druge kategorije. Tako da očekujemo da će tu biti rezultati još bolji, iako su već i sada dobri. Vrijednost potpisanog ugovora je nešto više od 124.000 kuna, a radovi na ugradnji rampe bi trebali početi već sutra.